La parola all'onorevole Picula per 1 minuto e 30. Hvala predsjedniče, gospodine premijeru. Europska unija još uvijek čeka oporavak od krize, a kriza je i ekonomska i kriza vizije. Stoga je tijekom predsjedanja opravdano razvijati inovativne programe za gospodarski rast, kao i poticati otvorenu raspravu o konceptima za samu Uniju. Ovo predsjedanje pada u tranzicijsko vrijeme jer će nova komisija biti imenovana tek pred kraj vašeg mandata. Međutim, predsjedanje možete iskoristiti i za punu posvećenost postojećim programima. Jedan je Jadransko-jonska inicijativa. Preko 70 milijuna ljudi gravitira tom prostoru, a inicijativa već uključuje prioritete poput investicija i energetske neovisnosti. Povezuje 4 zemlje članice i 4 zemlje koje to žele postati. Sličan model zajedništva članica i susjedstva bio bi koristan i cijeloj Uniji, jer oporavak europskog projekta ovisi dobrim dijelom o stabilnosti i europskoj perspektivi naših susjeda. Zastupnik sam iz Hrvatske koju s Italijom povezuje mnogo toga. Ipak ono što nas najbolje povezuje je naše Jadransko more. Pozivam Italiju da tijekom predsjedanja pokaže dodatan senzibilitet za ponosnu zajednicu malih ribara i prilagodbu europskog zakonodavstva njihovim potrebama, tradiciji i stilu života. Dopustite i da izrazim duboko žaljenje zbog nove imigrantske tragedije kod Sicilije kada je stradalo 35 ljudi. To je podsjetnik da nesretni ljudi iz nesretnih područja godinama gube živote u pokušaju da se domognu Europe. To je novi alarm da imigracije i traženje azila u Europskoj uniji nisu odgovarajuće koordinirani ni definirani. Gospodine premijeru, želim da talijansko predsjedanje građanima Europske unije bude uvjerljivo jednako kao što je politika vaše vlade uvjerljiva građanima Italije.